vidi Rafovića kako se smije. Vidi Rafa, vidi Rafa. Molim te, pokaže Rafović, vidi kako. Ja mu drago, ja mu drago. Drago je. Kako se snašao, daj mi reci, dvije, tri rečenice, najprije od Ciboni, Šibenika, Cibona. Dobro, zna se u prapovijesno jedna krasna linija, tradicija dolazaka igrača i Šibenika u Cibona, ali kako se ti osjećaš? Da, pa na početku bilo je naporno, teško. Mislim, velika mi je čast što sam došao u jedan najbolji hrvatski klub zapravo. Došao sam iz male sredine i sad se treba naviknuti na sve ovo. Što kažu tvoji dole? Ništa, čujem se s nekim igračima iz Žolija. Mislim, jako su ponosni i sretni. Aha. Jako im je drago. I ništa, idem ostvariti nešto što oni možda nisu uspjeli ostvariti. Znaš, kad sam osobno iz kusa svoga osobnoga došao iz jednog male sredine u veliku sredinu, tad se radilo nogometu, ne u košarci, ali mislio sam da stvarno znam sve, ti si mladi reprezentativac, u svojoj kategoriji si iznimno uspješan, igrao si uspješno u prijašnjem klubu i onda dođeš na jednu razinu koja se zove regionalna liga, klub koji puca visoko u Europi, je li osjećaš da je ipak još puno toga moraš učiti? Da, točno to. Znači, došao sam iz Žolja, ajmo reći tamo sam. Tamo sam bio jedan, bio sam najmlađi, bio sam kapetan, ali sam bio jedan od nosioca, ajmo reći, uz ove starije igrače. Isto tako, kad sam došao ovdje, tek sam vidio da je to ne jedna razina više, nego ipak dvije razine više od A1 lige. I sad se pokušava na sve to još previknuti. Što ti najteže? Najteže? Pa, dosta više trčanja, dosta više detalja, na primjer nekim detaljima. Nisam uopće razmišljao, nisam znao da postoje, nisam razmišljao. Nisam znao da ti postoje neki mišić na tijelu. da. Razumijem, da. Dosta je detaljnija košarka, brža, više trke, veći scouting, više se gleda, usmjerava na neke igrače i tako to. Stvarno dosta, kao što rekao, dvije razine više od A1 lige, sigurno. S obzirom da te naši gledatelji žele upoznati, kako je došlo do opće želje, da, naravno jasno nam je, ali baš Cibona, dobro, pa tu ti je blizu i Zadar, pa i CDVita je jedna primamljiva udavača. Pa ipak Cibona je brand, dobro. Cibona je Cibona, znači još od kad sam bio mali, i bio je i Jugoplastika, Split, Zadar, sve to bilo srcu, ali nije kod Cibona. Ipak nešto što se zavoli od malih nogu, to je sigurno jednog dana razmišljanje da cilj mi neki bude da dođem u taj klub. Eto, hvala dragom Bogu, ja sam taj cilj ostvario i sam je samo da opravdam što sam došao vam radom i... Čekaj, reci mi, jesi porijeklom si Šibenika, baš si iz Šibenika? Ne, Drnišani sam. A onda ovako, ti sigurno ne navijaš za Dinamo kad govorimo novo već. Čekaj, pa moraš da... Ma ljudi te moraju upoznati. Ne mogu reći da si od malih nogu navijao za Dinamo. Ne, Dinamo ne. Jel tako? Znači za Hajduk. Hajduk je u srcu, ali jedno je nogomet, jedno je košar. Dobro, ajde. Pa moramo te malo upoznati. Daj mi sad reci još dvije rečenice. Šta očekuješ od ove sezone? Kaže direktor Vlado Vanjak, pa i razgovarajući sa Nevenom Spahijom, pokušavat će se naravno u onim pravim prigodama dati šansu mladim igračima. Sigurno minutaža neće biti na nekoj vrhunskoj razini, ali nisi zbog toga opet. Pa ja sam svjestan u sezonu da sam ja došao tu da nadoknadim učit. Znači, sve moram sam steći svojim radom, sve moram, minute mi niko neće dati. To mi niko neće dati, to moram jednostavno sam zaslužiti i sam se izboriti za to. U to sam svjestan. Ništa, samo trebam, svjestan sam da trebam radit i steći trenerovo povjerenje da me što više stavlja i zaradi svoje minute. S kim si najbolji? S najbolji? S Rapovićem. Pa stavim tu... Ti su reći. S Arapom, s Martinom, sa Šišijem, dobar sam više manje sa svima, svi su, ekipa je genijalna, stvarno super su me prihvatili, jako sam sretan što sam dio ovakve momčadi. Sve ti najbolje želimo, dobro došao u Cibonu, kratko za početak, ovako malo da te predstavimo, bit će prilike kroz sezonu puno puta napraviti ponovno razgovor s tobom, pa ćemo za koji mjesec ponovno govoriti o nekim utiscima, dojmovima, jel se nešto promijenilo, a prije svega želimo ti zdravlje, da ti pamet služi, da naučiš puno informacija i da dobiješ ipak koju minutu više kod Spahije. Lobirat ću za te, budi siguran, evo ga. Može. Hvala vama.